u haljinu u grudnjak ubacila, koliko je neugodno. Bok ekipa, moje ime je Petra i dobrodošli u novu ediciju Teta u gradu gdje rušimo stigmu, menstruacije i menopauze. Da su menstruacija i menopauza tabu teme? Zapravo ne, ali smatram da ne bi trebalo zapravo biti tabu teme. Da. Pa ja osobno ne, ali mislim da u Hrvatskoj jesu još uvijek. Pa sigurno ugrožavajuće. Osjećaj manjak slobode i mogućnosti uopće da bude žena svoja. Ja sam imala jednu situaciju jučer, bila sam na nekom druženju, na večer veće druženje, 30 ljudi i frendica ima menstruaciju i doslovno je u haljinu u grudnjak ubacila, koliko je neugodno. I ja sam onak bila, ajme, zihr si ubacila u grudnjak, kao, ja sam se šokirala, to jest u haljinu. A mislim da na fakultetima to postaje normalnije, jer su uveli sad one kutije, pa i u kafićima čak. Na radnim mjestima? Na radnim mjestima baš i ne još uvijek. Ne znam, uvijek mi dolazi ta riječ sloboda, kao puno više slobode na radnom mjestu i razumijevanja, definitivno puno više razumijevanja.